Aktualna društvena situacija često prednastavlja pitanje kome da idemo. Gdje tražiti odgovore i rješenja za mnoga životna pitanja? Ne boj se, Bog još ima zadnju riječ za tebe. Za vjernika odgovor će uvijek biti Sveto pismo. Kome da idemo? Vjerska emisija u kojoj aktualiziramo biblijska čitanja. Kome da idemo? Hvala Isusi Marija, poštovani slušatelji, i sretan vam Uskrs. Srdačno vas sve pozdravljam u novoj uskrsnoj emisiji Kome da idemo, koju za vas priprema Iva Kuzmić, tehnički uređuje Siniša Conar, a emisiju uređuje i vodi Anita Treščec. Isus je uskrsnuo. To znači da je on živ, da je pobjedio smrt. Oprostio nam je grijehe, a otvorio vrata vječnom životu. Taj događaj, Isusovo uskrsnuće, čini da i u najtežim prilikama života možemo vjerovati da zlo nikako nema zadnju riječ, nego dobro je to što pobjeđuje. Isus je uskrsnuo, a s njime treba uskrsnuti i naša vjera, kako bismo jednom iz naših grobova i mi sami mogli prijeći u vječnu radost, odnosno uskrsnuti. Idemo malo svirati, a onda nastavljamo uz Evanđelje i sestru Damjanu Mihajlu Barbarić, koja će nam se pridružiti. Slušajmo Misterij, uskrsnuo je. Kome da idemo? Iz Evanđelja po Ivanu. Prvog dana u tjednu rano ujutro, još za mraka, dođe Marija Magdalena na grob i opazi da je kamen s groba dignut. Otrči stoga i dođe k Šimunu Petru i drugom učeniku, kojega Isus ljubio, pa im reče: Uzeše gospodina iz groba i ne znamo gdje ga staviše.
Uputiše se onda Petar i onaj drugi učenik i dođoše na grob. Trčahu obojica zajedno, ali onaj drugi učenik prestignu Petra i stiže prvi na grob. Sagne se i opazi povoje gdje leže, ali ne uđe. U to dođe i Šimun Petar koji je išao za njim i uđe u grob. Ugleda povoje gdje leže i ubrus koji bijaše na glavi Isusovoj. Ali nije bio uz povoje, nego napose svijen na jednome mjestu. Tada uđe i onaj drugi učenik koji prvi stiže na grob i vidje i povjerova, jer on još ne upoznaše pisma da Isus treba da ustane od mrtvih. Kome da idemo? Srdačan pozdrav još jednom svima u uskrsnoj emisiji Kome da idemo. Aktualiziramo riječ Božju u našim svakodnevnim životima. Danas, u ulomku iz Ivanova evanđelja koji crkva pred nas stavlja na sam dan Uskrsa, razgovaramo sa sestrom Damjanom Mihajlom Barbarić, koju od srca pozdravljam. Hvala Isus i Marija i sretan Uskrs i vama. Hvala lijepo i vama isto, sretan Uskrs. U današnjem evanđelju najprije čujemo kako Marija Magdalena dolazi na grob rano ujutro, još za mraka. Drugi evanđelisti spominju žene, a Ivan samo Mariju Magdalenu. Sigurno postoji neka simbolika u Ivanovom načinu bilježanja događaja. Možete li nam ju protumačiti? Da, uočljiva je da kako ta Ivanova neka specifičnost i njegova sklonost prema naglašavanju osobnih susreta s uskrsnim Kristom. Prvi prizor počinje i završava s Marijom Magdalenom pored groba. Ako pažljivo čitamo i ako smo pažljivo slušali, uvidjet ćemo zapravo jednu nelogičnost. Prvo se govori o praznom grobu, a tek poslije o uskrsnuću i boravku pored groba, to jest u vrtu. Vjerojatno je to zbog toga što je Ivan pisao zadnji evanđelje i već je bilo poznato evanđelje sinoptika Mateja, Marka i Luke, pa je na neki način bio vjerojatno i slobodan nadopuniti ih nekim vlastitim materijalom, naglascima. Ivan drugi puta spominje Mariju Magdalenu, prvi puta tek u 19. poglavlju, znači pod križem Isusovim. I doista nigdje nemamo točno nekih jasnih podataka koja je to Marija. Da li je to ona javna grešnica koju je spominjao u 8. poglavlju ili Lazarova sestra ili neka treća Marija. Sinoptici izvještavaju da su prvo došle žene s pomastima i tu se isto razilaze u broju. Marko veli 3, Matej 2, a Luka više od 3. Ivan ne spominje mi o mirise i pomasti jer su kod njega to već napravili Josip iz Arimateje i Nikodem. Očito Ivan ima neke druge izvore. Dakle, Marija Magdalena dolazi, kaže, još za mraka na grob. Tu je ta simbolika, dakako, jer tama znači strah, odvojenost od Boga, razočaranje. Tek kad je stigla na grob, javlja se neki mali tračak nade, kamen je s groba maknut. Nije joj jasno što se dogodilo, nego odmah trči po Petra. Bila je zbunjena, vjerojatno i ovu činjenicu da je kamen odmaknut, nekako možda sebi tumači kao krađu Isusova tijela. I to što je vidjela, jednostavno imala potrebu podijeliti s dva učenika, Petrom i Ivanom, jer su oni bili posljednji zapravo koji su bili prisutni pred Isusovu smrt. I kad su krenuli, Ivan prestignu Petra u trčanju prema Isusovu grobu i daje Petru prvenstvo ulaska u grob, ali jako dobro opaža detalje. Svraća nam pozornost kako su povoji, odnosno ubrus s Isusove glave, uredno složen. Što nam govori taj detalj? Točno, to što prvi Ivan stiže na grob, možda samo činjenica jer je bio mlađi, pa je brže trčao. A ovi detalji oko povoja i platna u koje je Isus bio umotan, vrlo su značeni. Da je netko tijelo ukrao, ne bi platna ostala tako uredno posložena. Zapravo, znamo danas sa sigurnošću da su ta platna ostala upravo onako kako su bila na tijelu i da je tijelo uskrsnulo nekom snagom silne svjetlosti. Torinsko platno koje danas možemo vidjeti, to nam sa sigurnošću svjedoči i znanstvenici već stoljećima proučavaju kako se to moglo zbiti. Naravno, samo uskrsnuće i dalje ostaje otajstvo. Ali platno dokazuje da se to stvarno zbilo. Pa tu i potičem sve vas, dragi slušatelji, da pogledate dokumentarni film o Torinskom platnu jer je doista čudesno. A znamo da je baš to platno bilo u grobu kojega su Petar i Ivan ugledali. Petar je u prvi mah ostao pri činjenicama, znači samo je promatrao, a Ivan za sebe odmah je napisao da je povjerovao. Na kraju,
čitam u evanđelju, onaj drugi učenik je sam Ivan i on uđe u grob i, kako kaže, vidje i povjerova. Nije vidio uskrsnuće, nije vidio uskrslog Isusa, ali ipak povjerova. Sestra Damjana, kako da mi povjerujemo u uskrsloga? Što mi danas možemo ugledati, vidjeti, kako bismo povjerovali? Da, kako već spomenuh, to torinsko platno, ono koje je Ivan vidio i povjerovao, Petar je još razmišljao, tražio je više i danas je zapravo moguće na isti način tako. Neke će činjenica, postojanje jednog takvog dokaza dovesti do istinske vjere, nekome će trebati nešto više. Mnogi od nas možda neće imati priliku vidjeti platno ili možda biti znanstvenik koji će na temelju tih čudesnih otkrića o platnu povjerovati da se to doista nešto nadnaravno dogodilo. Vjera je dar, ali i mar svakoga od nas. Što možemo učiniti? A jednostavno, koristiti sva sredstva koja nam crkva nudi, biti ustrajni. Često će nam se i osjećaj buniti. Čitat ćemo Bibliju, nećemo razumjeti, primat ćemo pričest, a nećemo osjećati da je tu Krist živ. Ali vjera i nije osjećaj, vjera je taj jedan unutarnji stav, jedan poseban odnos prema Bogu. Vjera je zapravo jedan vid čovjekove religioznosti. Sveti Jakov kaže u svojoj poznanici da je i naše djelovanje potaknuto Božjom objavom također vjera, jer kaže: pokaži ti meni svoju vjeru bez djela, ja ću tebi djelima pokazati svoju vjeru. Jednostavno, trebamo tražiti, nikada ne odustati i Bog će dati vjeru. Ako smo 1000 koraka daleko od toga da povjerujemo, a u srcu imamo želju vjerovati, budemo sigurni da će Bog učiniti onih 999 koraka prema nama, pa prepustimo se s povjerenjem, jer je previše dokaza da sve to ne bi bila istina. Uostalom, bili ti jadni i uplašeni ribari, carinici, bili tako uvjerljivi sve do danas da Isus doista nije uskrsnuo. Učinimo danas taj jedan korak prema Bogu i učinimo nešto lijepo za Boga i za brata čovjeka pored sebe. I dijelimo radost uskrsa s drugima. Tako je. Evo, sestro Damjana, hvala vam lijepo što ste bili gošća i današnjoj emisiji. Hvala i vama za poticajna pitanja i želim vama svima isto radost uskrsnuća. Hvala i vama, poštovani slušatelji. Još jednom u ime cijele ekipe emisije Kome da idemo, želim vam da uskrsli obilno blagoslovi vaše živote, natopi ih svojom uskrsnom radošću, svojim mirom, a napose vjerom. Opraštamo se od vas u skupinu Fides i pjesmu Da mi te sresti. Srdačan pozdrav i do slušanja. O, da mi je samo jednom kraj tebe proći, da taknem ti ruke, gledam u tvoje oči, da čujem ti glas tvoj nježan kako me zove, i gledam te kako se smiješ, kako zaustavljaš sresti na uskrsno jutro kao Magdalena, vratiti osmijeh hrabro ko peta stjena, da mi je priviti glavu na tvoje grudi nježno kao Ivan, ostati se s tobom, je li taj osjećaj divan, osjećaj divan. O, da mi je samo jednom kraj tebe proći, da taknem ti ruku, kako zaustavljaš more. O, da mi te sresti na uskrsno jutro kao Magdalena, vratiti
Kome da idemo? Emisiju proizvodi Ured za pastoral u medijima Varaždinske biskupije.